Mudrost drevnog svetosavskog načela zrači svetlim nadahnućem i putokaz je uravnotežene smelosti spajanja tradicionalnog i novog. Izvorna muzika je primer narodne blagodarnosti, duhovnog rodoljublja, kojim se od zaborava čuva kulturna baština i održava neraskidiva veza sa korenima. Ovo veče obogatit će nam etno grupa Trak, koja dolazi iz Banja Luke i neguje tradicionalnu muziku Balkana. U grupi je 10 člana, 4 ženska vokala i 6 instrumentalista. Uz etno grupu Trak, beskrajnim prostranstvima Svetosavlja, vodit će nas i dramski umetnik koji u sezonama od 1999. godine pa sve do 2015. godine proglašavan za 5 puta za najboljeg glumca Narodnog pozorišta Republike Srpske, Goran Jokić, sa zajedničkom tačkom pod nazivom Zaveštanje. Uživajte! Onda je to pjesma. Pjesma je bestjelesna kao i duša čovjekova. U pjesmi duša narodna obitava. Sve što se običnom riječju i pričom ne može iskazati, staje u pjesmu i svirku. Pjesmu možeš čuti i osjetiti samo onim svojim duhovnim čestima iz kojih je i sama pjesma sastavljena. Tvrđave i gradovi od kamena osvajaju se i ruše i lako zarastaju u trave i žbunje. Kući i dvorci pretvaraju se u pepeo. Jedina nerazrušiva granica i tvrđava narodna je pjesma i svirka. Čuješ je, a ne vidiš je, postoji, a nevidljiva je, neopipljiva je, kao duše. Oganj je, ne može sagoriti, voda je, ne može potopiti. U Malešnoj svirali, fruli, možeš ponijeti cijelu Srbiju. A Srbija je, čedo moje, tamo dokle god dopire naša pjesma i svirka, to je najtvrđa granica narodna. Nije zlo, čedo moje, čudno.
znati tuđu pjesmu. Zlo je zaboraviti i ne pjevati svoju. Teško onome ko svoju pjesmu ne pjeva. Kada sretneš stranca, ne pitaj ga koje je, odakle je. Pusti ga da zapjeva ili zasvira i sve će ti se samo kazati. Ako mu jezik ne možeš razaznati, njegovo pjevanje i sviranje uvijek ćeš razumjeti. Gusle i diple, trube i tambure, svirale i citre, govore sve jezike svijeta.
Vlaškome, Karađorđu besmrtnome, sve prepone na put bjehu, k cilju dospije velikome. Diže narod, krsti zemlju, a barbarske lance sruši, iz mrtvijeh Srba dozva, dunu život srpskoj duši. Evo tajna besmrtnika, dade Srbu stalne grudi, od viteštva odviknuta, u njim lavska srca budi. Faraona istočnoga, pred Đorđem se mrzlo sile, Đorđem su se srpske mišce sa viteštvom opojile. Imali preko 500 koncerata u zemlji i inostranstvu. Na repertoaru su nam, kao što rekao, balkanske pjesme,
i nekoliko makedonskih pjesama. Neke od njih ćete i večeras čuti i nadamo se da ćemo dobiti vašu pozitivnu ocjenu. A također se nadamo da ćete zapivati sa nama i makedonske, i srpske, i ostale pjesme. Zato naša sljedeća pjesma posvećena je vama, našim večerašnjim domaćinima. To je jedna zdravična pjesma koja se pjeva u našoj Republici Srpskoj, ali i u Srbiji. Veseli se, kućni domaćine! Ali je đavo, ali su mađije, ali je nešto teže od oboje. Kad je viđu da se smije mlada, svijet mi se oko glave vrti. Pa sve mogah s jadom pregoreti, no me đavo jednu večer nagna u kolibu noćih milonjića. Kad pred zoru i noć je mjesečna, vatra gori na sred sjenokosa, a ona ti od nekuda dođe, u kraj vatre sjede da se grije, čuje da svak spava u kolibe. Tada ona vijenac rasplete, pade kosa do niže pojasa, poče kosu ni za prsa češljati, a tankijem glasom naricati, kako slavlja sa dubove grane. Tuži mlada đevera Andriju, tuži mlada za srce ujeda, oči gore živje od plamena, čelo joj je ljepše od mjeseca. I ja plačem ka malo dijete. Blago Andri gdje je poginuo, divne li ga oči oplakaše, divna li ga usta ožališe.
Šetali smo malo do Crne Gore, a sada se vraćamo u našu Bosnu i Hercegovinu. Tamo se pjevaju sevdalinke, pa evo je jedna pjesma koja je nastala po milosu bosanske sevdalinke, o lijepoj djevojci mlinarici. Aman, djevojko. Pjesma za koju nam je potrebna vaša pomoć. Nazad, nazad, Kalino mome.
još jedna pjesma sa Kosova. To je jedna brza pjesma sa našeg prvog albuma, Vrbice, vrbo zelena. I ne želimo otići odavde dok ne zapjevamo zajedno. A sigurna sam da postoji jedna pjesma koju svi znamo. To je pjesma Jovano, Jovano. Znamo li svi? Da! Thank you.
pošto smo ovaj Balkan već prešli. Hajmo sad jednu rusku pjesmu koju svi znate, a to je pjesma Katjuša.